Primorac, predsjednička kampanja se polako zapuktava, vi ste već krenuli polako obilaziti Hrvatsku. Što očekujete od kampanje? Pa gledajte, ja bih rekao, ova je kampanja jedan normalni demokratski proces gdje će ljudi prepoznati djela od kandidata. Ja kandidate sve doživljavam prijateljski, iznimno tolerantno. I zapravo se ovdje ne radi o kandidatima, ovdje se radi o tome koji može ponuditi budućnost Hrvatske na koju mi želimo. Moja Hrvatska je država inovacija, mudrosti, budućnosti, strateškog partnerstva sa vodećim državama svijeta. I ako hoćete, ja pozivam sve da sanjaju veliko. Ako sanjamo veliko, to će se dogoditi. Moja Hrvatska su mladi koji će predstaviti jedan novi iskorak. Ja sam cijeli život u edukaciji mladih ljudi, vjerujem u njih. I ja bih rekao, ovo je jedan period gdje mi zapravo prezentiramo naše programe sukladno ustavnim ovlastima. Ponekad se kandidati znaju zaigrati, početi objašnjavati i obećavati one stvari koje nisu realne. Međutim, ako znamo koje su ustavne ovlasti, jedna od njih je stabilnost cijelog sustava, trodiobe vlasti. Ako govorimo o odgovornosti predsjednika prema oružanim snagama Republike Hrvatske, ako govorimo o odgovornosti predsjednika o zastupanju Hrvatske u domu i inozemstvu, onda najbolje sve znate o tome, najbolje znate u mom životu, najbolje znate koja vrijednosti predstavljam. I u konačnici, to je Hrvatska koja ima jedini put u budućnost. To je Hrvatska koju se nećemo sramiti, to je Hrvatska na koju ćemo biti ponosni, to je Hrvatska koja će biti razlogom da naši mladi ostanu živjeti i to je predsjednik kakav želim biti od siječnja 2025. godine. Kažete da sve kandidate gledate piramidski, a pravo što je